Ja sam Anda Patko, predsjednica sam Udruge Vukovarskih majki. Zastupam sve naše članove koji su u udruzi i koji svoje potražuju. Već unazad par godina mi 17. dođemo i palimo cvijeće i stavljamo ruža na sve grobove. Ne pitamo ko je čiji, mi stavimo na grobove. Ove godine stavljamo i na kod bijelih križeva ruže, tu samo ruže stavljamo. Ali teško je živjeti ovo, šta da vam kažem, teško je živjeti 30 godina, a da ne znaš o voljene osobi gdje se nalazi. 386 iz Vukovara još se potražuje. Ali mogu vam reći da je teško živjeti sve ovih 30 godina. Ja sam na današnji dan kad su me jednom u koloni pitala gdje je li se ja sjećam ove kolone, ja sam rekla nažalost ja se ne sjećam, jer se ja taj dan već bila u Vukovaru u Begejci. 30 dana sam bila u Begejcima, za muža još ne znam. Sad je bilo 10-30 godina kako ne znam za njega, kako sam se zadnji put od njega rastala. U stvari 8.11. sam se od njega rastala, a 10.11. sam odvežena u logor. Sve ove tražim, kad sam izašla iz logora, počela sam tražiti supruga i evo 30 godina ga još nema. Ne da samo ja tražim, mislim naša udruga, mi svi tražimo svoje, mi svi koji tražimo svoje najmilije. Mi nismo zadovoljni s ovim rezultatom, ali smo zadovoljni ako se pronađe i barem jedna osoba. Nada uvijek postoji i ono, znate kako se kaže, zaklela se zemlja raju da se sve tajne doznaju. Jednostavno se držimo toga i uporni smo zajednički, sve obitelji, uporni smo u potrazi za našim najmilijima jer im to dugujemo. Dugujemo to cijelom hrvatskom narodu, posebno dugujemo njima koji su zaslužili imati bar to grobno mjesto, ta 2 metra zemlje za koju su se žrtvovali i koju su voljeli i branili prije nego što je neko odlučio oduzeti im život.